Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. Broj oboljelih od koronavirusa i dalje raste, te je prešao brojku od 400. Mjere upućene iz civilnog stožera sve su strože i dalje se mole građani da ostanu kod kuće. Broj testiranih na koronavirus se povećava, tako se i povećava broj oboljelih. Niz problema veže se uz testiranje. Bio je problem također i sa dostupnosti briseva. Dakle, ne može se bilo kakav bris uzeti i dati na dijagnostiku koronavirusa, nego to treba biti poseban bris sa transportnom podlogom. Tijekom jučerašnjeg dana Hrvatski zavod za javno zdravstvo uz pomoć Imunološkog zavoda je proizveo 2500 takvih briseva koji se mogu koristiti, a tijekom današnjeg dana će ih biti završeno 5000. Dakle, što se tiče opreme za uzimanje briseva, to je sve u redu. Što se tiče zaštitne opreme, na tome se intenzivno radi. Zaraženi su i hrvatski vojnici u Litvi, no oni imaju blaže simptome bolesti. Ministar Vili Beroš rekao je kako imaju informacije da neki liječnici namjerno skrivaju opremu. Dobio sam informaciju da su pojedini liječnici namjerno sklanjali zaštitnu opremu sa polica da bi prikazivali stanje kao loše. Gledajte, mi znamo da u svakom ratu postoji peta kolona. Tako želim jasno poručiti svima da radimo maksimalno na dobavi zaštitne opreme. U ovom trenutku iz Zaboka prema Zagrebu putuje kamion sa 7000 maski, sa 1000000 rukavica i ogrtača. Sutra navečer stiže iz Kine avion sa 1300000 masaka, 500000 zaštitnih rukavica i 50000 odora. Znači, radimo maksimalno koliko je moguće na svjetska tržišta. Dodao je kako situacija za sada još uvijek nije toliko loša kako se prikazuje. Pojedini aerodromi za sada su još uvijek otvoreni. Što se tiče međunarodnog zračnog prometa, on je praktički stao. Također je promet unutarnji, kad govorimo o komercijalnim letovima, minimiziran, tako da ćemo ići u smjeru zatvaranja komercijalnih linija. Međutim, zračne luke, osim Dubrovačke, koju smo zbog poznatih razloga pojave koronavirusa u zračnoj luci zatvorili, zračne luke ćemo naravno ostaviti otvorene za slučaj slijetanja koji su i letova koji su nužni. Hrvatska liječnička komora jučer je zatražila od Nacionalnog kriznog stožera značajno povećanje ukupnog broja testiranih osoba u cijeloj Hrvatskoj i proširenje kriterija Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo za testiranje slučajeva sumnjivih na koronavirus. Građani moraju ostati organizirani i pratiti upute civilnog stožera. Građane grada Zagreba zadesile su dvije velike tegobe. Osim epidemije koronavirusa, život je dodatno otežan i nedavnim potresom koji je prouzročio veliku materijalnu štetu. Odgovorni ljudi iz gradske uprave odlučili su poduzeti određene mjere kako bi se život u metropoli normalizirao. U garaži Zagrebačkog gradskog poglavarstva čelni ljudi grada održali su konferenciju za medije, na kojoj su između ostalog upoznali građane sa pravom na naknadu onima koji su pretrpjeli težu materijalnu štetu uzrokovanu potresom. Prihvaćat će se oni zahtjevi oštećenika koji imaju štetu preko 60% na objektu. I njima se može po ovom pozivu, znači tako je zakon regulirao, odobriti do 5% vrijednosti te štete. Iznimno, Vlada Republike Hrvatske može taj postotak i povećati. Osim prava na naknadu štete, građanima pogođenima potresom život će se pokušati olakšati drugim mjerama. Sve zgrade i kuće koje su dobile ili će dobiti markicu privremeno neuporabljivo ili neuporabljivo, oslobodimo od režija svi trgovačkih društva koji isporučuju javnu uslugu, to znači Zagrebačkog holdinga, komunalne naknade i pričuve. Osim mjera prema građanima, poduzetnicima će biti smanjena i komunalna naknada. Preko 400000 gospodarskih subjekata, pravnih fizičkih osoba u gradu Zagrebu, dok traje počas koronavirusa ili COVID-19, oslobodimo 30% komunalne naknade. Ne prolongiramo, nego oslobodimo. Mjere su poduzete i vidjet će se koliko će biti učinkovite. Ono čemu se možemo nadati je da novog težeg potresa u Zagrebu neće biti dugi niz godina.
Karlovački Crveni križ u uvjetima ove opasne epidemije koronavirusa pomaže više od 400 starih i nemoćnih na područjima grada na način na posebnim propisima, idu svima u nabavu u trgovačke centre, donose im lijekove, a ako treba uređuju im prostor u kojem žive. Nastavlja se i s akcijama dobrovoljnog darivanja krvi. Gradska organizacija Crvenog križa Karlovca zbog epidemije koronavirusa posebno se usredotočila na pružanje pomoći starijim i nemoćnim osobama. Gerontodomaćice svakodnevno idu u nabavu živežnih namirnica i drugih potrepština te dostavu lijekova onima koji sami ne mogu u kupovinu, ali i radi zaštite jer su na zarazu posebno osjetljive baš takve osobe. Mi imamo oko 400 starih ljudi korisnika u programu, što je jako veliki broj, i imamo 55 osoba koje brinu o njima. Veliki je to broj, ali nije to broj na kojem će ostati. Javljuju nam se ljudi sa svih strana da im treba nabava neke hrane. Sad imate tu različitih situacija. Ljudi su shvatili da Crveni križ će im nositi svoju hranu, svoje pakete. To je jedan problem. Drugi problem je što nisu shvatili da su tu hitni slučajevi, hitni lijekovi, znači mi ćemo otići po to što im je nužno i nabava osnovnih namirnica. Događa se i to da neke od starijih osoba žele nabavu svojih potrepština iz dva različita trgovačka centra, čemu se u početku udovoljavalo, a sada to nije moguće. Dosta stvari nedostaje po trgovačkim centrima, tako da je to još veći problem. Druga stvar za razmisliti je opet kako im predati, u čemu im predati te stvari. U vrećicama, oni vam žele da im se donese u njihovim vrećicama. Mi smo to uzeli, odneseš u trgovinu, vratiš možda negdje zaraženo ili ne. E, to je vrlo, vrlo sada diskutabilno i sve to ćemo pokušati posložiti. I Karlovačko gradsko društvo Crvenog križa nastavlja s akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Dobrovoljno davanje krvi ovog momenta je izuzeto od onih zabranjenih javnih okupljanja i to, tako da održat će se u našem prostoru onako kako je i planirano i najavljeno 25., 26., 27. ovog mjeseca pod jako, jako pojačanim mjerama i higijenske zaštite i pod svim onim pravilima koliko znamo i da se pridržavamo i potrebnog razmaka i okupljanja u jednom momentu. Crveni križ Karlovca koordinira skrb o starim i nemoćnima i s drugim gradskim i županijskim ustanovama kako bi takve osobe u svojim domovima imale sve potrebno za život u ovakvim posebnim uvjetima epidemije opasne zaraze kakva je koronavirus. Ministarstvo zdravstva predstavilo je broj 113 za građane koji se žele informirati oko koronavirusa. Građanima se odgovara na pozive svaki dan od 7 do 22 sata. 113 novi je broj koji je dostupan svim građanima koji su zainteresirani i imaju pitanja oko koronavirusa. Linija je novo otvorena, no već sada ima jako puno primljenih poziva zabrinutih građana. Naravno da ne postoji služba niti mogućnost koja je u jednom danu u mogućnosti odgovoriti na tu masu poziva. Mi smo jučer krenuli sa 6 radnih mjesta, danas ih imamo 11, sutra ćemo ih imati 20 i to je nekakav maksimum koliko se možemo organizirati. Ja molim građane naše da prate priopćenja, da čitaju priopćenja na stranicama Ravnateljstva civilne zaštite, na stranicama Ministarstva zdravstva, na svim portalima, jer ni od nas ne mogu dobiti praktički nikakve druge informacije koje već nisu čuli kroz medije. Mnogi se interesiraju oko toga tko su ljudi koji dobijete kada birate broj 113. A osim službenika Ravnateljstva civilne zaštite, tamo sjede i zaposlenici Zavoda za javno zdravstvo i Ministarstva gospodarstva. Svi zajedno odgovaramo na svu tu masu poziva, ali
građani moraju biti svjesni da neke od odluka još nisu u potpunosti detaljizirane, da ne znamo odgovore na sva pitanja, posebno vezano uz rad pojedinih djelatnosti, mogućnosti da neke trgovine budu otvorene ili ne budu otvorene. To će još biti potrebno pričekati koji dan da nadležna tijela donesu tumačenja tih odluka. Informacije koje pružaju službenici na tom broju su razne, no nisu ništa različitije od onih koji možemo čuti u medijima. Možemo im pružati informacije kako da se ponašaju, kako da se ponašaju ako su u samoizolaciji ili u karanteni, gdje mogu ili ne mogu putovati, mada je to već vrlo suženo, i takve informacije. Ali ove informacije vezano uz mogućnost obavljanja neke djelatnosti ili ne i slično će trebati još pričekati. Kada zapravo treba nazvati ovaj broj? Ja molim građane da sve one informacije koje mogu naći u medijima, na portalima, na televiziji, u sredstvima informiranja, da za to ne zovu broj 112, jer možda ne možemo odgovoriti nekome ko ima neko pitanje koje tamo nije razjašnjeno. Broj 113 birajte u situacijama kada je to prijeko potrebno i kada trebate informacije koje želite saznati, a prije to niste čuli u medijima. Na temelju komunikacije sa brojnim mikro i malim poduzetnicima, obrtnicima i građanima sa područja grada Kutine, a u skladu sa potrebama, grad je pripremio mjere koje mogu doprinijeti njihovom opstanku. Pomoć grada temeljem analiza procjenjuje se na 5 milijuna kuna. Grad Kutina pripremio je mjere za pomoć gospodarstvenicima, kojima je cilj umanjenje posljedica nastalih provođenjem mjera za sprječavanje širenja koronavirusa. Napravljena analiza te su mjere usklađene s mogućnostima gradskog proračuna. Najveće posljedice i najveće stradanje moglo bi osjetiti naši mikro i mali poduzetnici, obrtnici, a jasno i građani. Donijeli smo prijedlog određenih mjera koje ćemo predložiti gradskom vijeću i koje će gradsko vijeće donijeti po hitnom postupku. Ove mjere imaju prije svega za svrhu da pomognu svim onim našim poduzetnicima i obrtnicima kojima je zabranjen rad tijekom sada ove borbe sa koronavirusom. Nastojat ćemo im pomoći u direktnim financijskim sredstvima, ali nastojat ćemo im prije svega pomoći na način koje možemo kao grad Kutina i gdje mi imamo te ovlasti, da im ukinemo sva ona davanja koja bi oni trebali davati prema gradu Kutini. Predviđene mjere za pomoć gospodarstvenicima odnose se prije svega na male i srednje poduzetnike, čiji je rad ograničen mjerama sprječavanja širenja koronavirusa. Za poslovne prostore koje su u vlasništvu grada Kutine oslobodit će se plaćanje zakupnine minimalno za vrijeme trajanja zabrane rada. Zatim porez na korištenje javnih površina, znači oslobađanje plaćanja poreza minimalno za vrijeme također trajanja zabrane rada. Komunalna naknada, oslobađanje plaćanja naknade minimalno za vrijeme trajanja također zabrane rada. Prijedlog je da sljedeći 3 mjeseca, navedeno do kraja lipnja, ne ide ni jedna ovrha, znači prisilna naplata neće se provoditi niti protiv građana, niti poslovnih subjekata. Od 16.3. do ponove uspostave vrtića i podiženog boravka u školama neće se vršiti također naplata plaćanja vrtića. Ono što je najvećim dijelom usmjereno na naše male poduzetnike gdje ćemo grad Kutina subvencionirati kamatu za kredite za tekuću likvidnost u visini od 50% kamate na rok od 3 godine, sve temeljem zahtjeva naših mikro malih poduzetnika, odnosno obrtnika. Sve mjere i preporuke donosit će se u skladu s razvojem situacije i mjerama donesenim na državnoj razini. Mi sad prelazimo ovih dana svaku stavku rashoda i umanjujemo na način da sve one rashode koji nisu potrebni u smislu počeo od manifestacija i drugih rashoda koji neće biti, mi ćemo ih smanjiti kako bi osigurali, znači, dovoljno sredstava našim poduzetnicima kako bi mogli normalno funkcionirati. Naša procjena je da ćemo smanjiti negdje cirka oko 5 milijuna kuna rashoda u dijelu društvenih djelatnosti, sportu, kulturi, vatrogastvu, tehničkoj kulturi, a to sve namiriti našim poduzetnicima kako bi normalno funkcioniralo u cijelom ovom razdoblju krize. Gradsko vijeće Kutine za predviđene će mjere trebati donijeti odluku o rebalansu gradskog proračuna, a s obzirom da je riječ o gospodarskom gradu, razmatraju se i ostale mjere. Održana je konferencija stožera civilne zaštite Sisačko-moslavačke županije. Županija i dalje prati upute civilnog stožera, te se u cijeloj županiji provode sve mjere sukladne napucima. Sisačko-moslavačka županija za sada je po broju oboljelih još uvijek dobro stojeća.
Zaraženi su pod kontrolom, te su svi kontakti oboljelih u samoizolaciji. Zaražen je i jedan liječnik. Svi bolesnici, odnosno svi bolesni kojima je inficiran koronavirus u općoj bolnici dr. Ivo Pedešić su sa blagom kliničkom slikom. Trenutno u našoj bolnici su leže tri bolesnika, a dva bolesnika su u samoizolaciji i na kućnom su liječenju jer su skroz blage kliničke slike, tako da nema potrebe ni za kakvim liječenjem. Svim oboljelima biti će napravljeni kontrolni pregledi, nakon kojih će biti pušteni kući. Najbitnije se pridržavati svih preporuka. U skladu sa trenutnim stanjem zatražena je i određena oprema. Dakle, bilo je dosta problema u zadnje vrijeme oko nabavke zaštitnih maski, zaštitnih odijela, također zaštitnih rukavica i zaštitnih, dakle, navlaka za cipele. U ovom trenutku imamo dovoljno na skladištu, imamo dovoljno tih svih potrebnih materijala i uveli smo sve mjere u naše zdravstvene, dakle, ustanove, naše bolnice, naše domove zdravlja. U županiju su postavljeni i šatori u kojima se vrše pregledi bolesnika, te trijaža. Tako su liječnici za sada sigurni. No zbog oboljelog liječnika, nekolicina medicinskih sestara i doktora, koji su bili u kontaktu s njim, stavljeni su u samoizolaciju. Županija također na ulasku i izlasku iz gradova provjerava propusnice. Svi oni koji su zbog određenih potreba, bilo da se radi o brizi o starijim i nemoćnima, dužni napuštati, odnosno u potrebi napustiti svoje mjesto prebivališta, tipa iz Siska putovati u Petrinju, u tom slučaju nadležan je stožer, u ovom slučaju grada Siska. Dakle, stožeri lokalnih jedinica, općina, u ovom slučaju općina i gradova, za svoje stanovnike dužni su izdati propusnicu. Ono što je bitno naglasiti, sve te propusnice se na kasnije dostavljaju u centar 112, koji je tada dostavljen policiji. Policija će nasumičnim odabirom vršiti provjeru tih dopusnica. Sisačka bolnica će od županije dobiti UV robota za dezinfekciju prostora, koji će im uvelike olakšati posao dezinfekcije. Apelira se na sve stanovnike Sisačko-moslavačke županije da se striktno drže svih naputaka vezanih uz epidemiju. Ministarstvo poljoprivrede predstavilo je mjere za suzbijanje posljedica od koronavirusa za sve poljoprivrednike. Mjerama se želi ublažiti negativni utjecaj na te radinosti. Paket od 11 mjera Ministarstva poljoprivrede primjenjiv je za sve sektore u poljoprivredi. Time se želi ublažiti sve negativne posljedice koje će ostaviti koronavirus. Ministarstvo poljoprivrede izuzetno vodi brigu o svemu onom što se dešava pojavom ovog virusa i svega onog što na neki način utječe na njihovo poslovanje. Upravo u tom kontekstu Ministarstvo poljoprivrede je Vladi Republike Hrvatske predložilo različitih konkretno 11 mjera koje bi u ovoj prvoj fazi trebala na neki način amortizirati sve one posljedice s kojima se svi oni susreću. Prije svega važno je spomenuti da imamo razumijevanja prema svemu, a isto tako tražimo isto razumijevanje od svih korisnika da ćemo na neki način pokušati sa svim mogućim mjerama odgovoriti. Mjere će utjecati na sektor poljoprivrede, ribarstva i drvne industrije u smislu odgode plaćanja javnih davanja, kao što je porez na dohodak i dobit, te na neki način relaksacija prema financijskim institucijama. Kad govorimo o konkretnim mjerama Ministarstva poljoprivrede, onda moram reći da smo po hitnoj proceduri promijenili 5 različitih zakona, kao što je Zakon o poljoprivrednom zemljištu, Zakon o lovstvu, Zakon o šumama, Zakon o održivoj upravi pesticida, isto tako Zakon o sadnom materijalu. Svim tim zakonima stvorili smo si uvjete da možemo određena namjenska financijska sredstva usmjeriti u budući program državnih potpora, a isto tako kada govorimo o državnom zemljištu, onda na neki način omogućiti prolongaciju, odnosno odgodu plaćanja zakupnina za poljoprivredno zemljište u 2020. godini. Druga mjera je osiguravanje likvidnosti poljoprivrednih proizvođača, ribara, šumoposjednika te drvne industrije. Napravljena je i nova kreditna linija za obrtna sredstva koja će moći dobiti kako bi se na neki način prebrodila ova situacija i kako bi si osigurali svoju poljoprivrednu sezonu. Dodatne mjere su mjere poput financiranja privremene obustave ribolova uz prethodno odobrenje Europske komisije, odgoda roka izvršavanja ugovornih obaveza te odgoda plaćanja zakupnine. Sve informacije i dalje će biti dostupne putem portala. Već sada je ministarstvo objavilo način komunikacije s obzirom da se moramo pridržavati svih ovih mjera
karantene, odnosno sigurnosnih mjera koje propisuje Stožer za civilnu zaštitu, Agencija za plaćanje, Ministarstvo poljoprivrede i sve ostale institucije raspoložive su do daljnjega putem telefonskih linija, putem e-mail komunikacije, kompletan rad ministarstva i ostalih institucija će se na neki način i dalje nastaviti, održavat će se putem video linkova, odnosno videokonferencija, sastanci, sustav će normalno funkcionirati. Ono što je važno spomenuti, da i rok za podnošenje zahtjeva za potporu je najavljen da će se pomaknuti za dodatnih mjesec dana i na taj način ćemo pokušati isto prebroditi ovu prvu krizu ovih 30 dana kojih se moramo pridržavati temeljem jučerašnje odluke. Ovim mjerama pokušava se sačuvati hrvatski poljoprivredni sektor te suzbiti što više posljedica nastale zbog koronavirusa. S ciljem olakšanja pristupu informacijama, znanjima i vještinama ključnima za rast i razvoj poslovanja malih i srednjih poduzeća, te u konačnici stvaranju povoljnog poduzetničkog okruženja na području grada Novske, Razvojna agencija Nora započela je s provedbom projekata Nora za poduzetnu Novsku. Razvojna agencija grada Novske Nora započela je s provedbom projekta Nora za poduzetnu Novsku, ukupne vrijednosti 687 tisuća kuna, a sufinanciranje u iznosu od 515 tisuća kuna ostvareno je od strane Europskog fonda za regionalni razvoj. Projektom je predviđeno niz aktivnosti za male i srednje poduzetnike kroz 18 mjeseci. Pokušat ćemo utjecati na njihov razvoj putem informiranja i putem povezivanja poduzetnika kroz razne aktivnosti, kao što su na primjer okrugli stolovi, informativne radionice, dakle individualna savjetovanja, a ono što je jako važno, osmislili smo i neke nove alate koje ćemo postaviti na našu novu web stranicu gdje će poduzetnici moći koristiti u svom svakodnevnom poslovanju. Svaki mjesec projektom su predviđene najmanje dvije aktivnosti. Želim ovim putem reći našim poduzetnicima kojih će u projektu biti minimalno 130, da imaju malo strpljenja, da smo dakle tokom ožujka održali jednu informativnu radionicu u aktualnim natječajima, a da ostala druge radionice koje su planirane vezano za žensko poduzetništvo odgađamo do dalje. Bez obzira na privremenu mjeru, poduzetnike će o svemu informirati putem web i Facebook stranice te e-beltena. Molim sve poduzetnike koji još nisu dobili informaciju da je Nora ovdje za njih, da Nora provodi projekt Nora za poduzetnu Novsku, da nam se obrate i da su svi dobro došli. Unatoč tome što mi u projektu imamo 130 poduzetnika, mi ćemo sve one koji se prijave također uključiti u naše aktivnosti. Pokretanje Razvojne agencije Nora dobra je odluka grada Novske koja svakodnevno sve više koristi razvoju poduzetništva. Samom mjerom poticaja grada za poduzetnike početnike možemo reći da je u ovoj godinu i pol dana otvoreno preko 100 novih obrta, preko 150 radnih mjesta, što je zaista veliki kotač prema naprijed bio zaista u razvoju gospodarstva grada Novske. Vide se promjene i u samim dakle civilnim organizacijama gdje kroz svaki projekt osiguravamo bar po jedno novo radno mjesto. Projekt Nora za poduzetnu Novsku samo je jedan koji će u konačnici doprinijeti stvaranju povoljnijeg poduzetničkog okruženja na području grada Novske, jer naime iz Nore najavljuju nove projekte iz programa ruralnog razvoja. Slijede kratke blic vijesti. Na području Bjelovarsko-bilogorske županije potvrđen je novi slučaj zaraze koronavirusa. Riječ je o, kako poručuju iz Bjelovarsko-bilogorske županije, partneru prvo zaražene žene iz Čazme. Ukupno je sada na području županije potvrđeno dva slučaja oboljelih od koronavirusa. Podsjetimo, organiziran je rad u izdvojenim ambulantama Doma zdravlja, koje su namijenjene isključivo za pacijente pod sumnjom da su zaraženi koronavirusom. Ambulante rade 24 sata dnevno na lokacijama u Bjelovaru, Alojzije Stepinca 20 i u Daruvaru Petra Preradovića 7. U ambulante se ne dolazi, već pacijenti koji sumnjaju da boluju od koronavirusa javljaju se isključivo telefonski na navedene brojeve mobitela. Za sve obveznike plaćanja komunalne naknade grad Grubišno Polje najavio je oslobađanje plaćanja za drugi, dok će obveza za prvi kvartal biti odgođena do 15. srpnja. Također, budući da je smanjen broj djece, od sljedećeg tjedna će područno odjeljenje u Velikim Zdencima biti dežurno. Naime, ovo vrijeme izostanka velikog broja djece bit će iskorišteno za dovršetak poslova adaptacije i dogradnje. Gradonačelnik Zlatko Mađeruh najavio je kako će roditelji koji djecu ne dovode u vrtić od 16. ožujka
biti oslobođeni plaćanja naknade. Biće umanjeni i rashodi i proračuna grada koji nisu nužni za redovito poslovanje, a sve u cilju osiguranja likvidnosti. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.